Riječ je o tome da Schmidtove izmjene treba primijeniti odmah prilikom primjene rezultata općih izbora jer su one već stupile na snagu, a ovaj zahtjev otvara niz pitanja. Najvažnije je šta ukoliko Ustavni sud zbilja neustavnim ocijeni Schmidtovu odluku, a to nije nemoguće. U zahtjevu se DF poziva, na primjer, na ranije presude Ustavnog suda, poput slučaja Komšić, koje su ovom odlukom, kako oni kažu, prekršene, ali činjenica je da su ignorisane. U zahtjevu se navodi da je Schmidt svojom odlukom o korištenju dva različita popisa, jedan za formiranje zakonodavnog organa vlasti, drugi za formiranje izvršnih organa u federaciji, učinio neviđen presedan i doveo građane u stanje pravne nesigurnosti, posebno iz razloga, kako navode, što je uvođenjem posljednjeg popisa iz 2013. neformalno proglasio okončanim aneks 7 Dejtonskog mirovnog sporazuma, čime je po njima ušao u veoma delikatan prostor eventualnog prihvatanja rezultata etničkog čišćenja. Dalje navode da je Schmidtova formula za popunu Doma naroda formalizirala diskriminaciju jer uvodi nejednaku vrijednost glasa birača u odnosu na mjesto prebivališta. Zbog toga DF traži da Ustavni sud donese privremenu mjeru i da pošalje pismo CIK-u kako bi se spriječila dodjela mandata na temelju Schmidtove odluke sve dok sud ne odluči o ovom zahtjevu. Sljedeće što čekamo je koliko hitno će sud rješavati ovaj predmet. Da li će poslati to pismo CIK-u? Kako će se to tijelo postaviti u ovoj situaciji? Građani, ja ću podsjetiti, još čekaju objavu rezultata izbora, s čim Centralna izborna komisija ima mnoštvo problema, a sada im se nameću i nova pitanja. Između ostalog, kako će se uopće nakon svega ovoga provesti volja građana koji su 2. oktobra izašli na birališta ili na koji način uopće implementirati rezultate izbora?